Dakle, moj partner in crime. Mekica. Bog Meki. Meki, moja draga. Ćao Mekica. Mekica? Ćao Mekica. Sandra Afrika, sretan ti rođendan. Bog Mekica. Sretan rođendan. Želim ti najsretniji rođendan ikad i da ostaneš osoba koju obožavam. Sretan rođendan. Meksek, želim ti puno zdravljića i želim ti da čim prije zbaviš fakseka i da onda nabavimo konjeka za mene, za mamu, a za baku magarca. Meki, moja draga, želim ti sretan rođendan, puno zdravlja, sreće, ljubavi, veselja, uspjeha na faksu i svega što ide uz to. Sretan ti rođendan, sve najbolje ti želim, a najviše lijepih trenutaka i naših, pogotovo naših neprospavanih noći i dočekanih zora. Ja sam tako zdrava, dobra, luda, otkačena, da još doživimo puno zajedničkih i dobrih trenutaka i da ti se ostvari sve što želiš u životu. Imaš pozdrave od mene i Ivončića. Pozdrav Miki. Pozdrav Miki. Bog Miki, sretan rođendan. Pakajć. Meki, sretan ti rođendan. Živjela, ševila, duševila. I trudno ne ostala. Frani, ja ti želimo sretan rođendan i da dugo još budeš tako lijepa, vesela, pametna i zdrava. I sve najbolje ti hoćemo, puse! Draga moja jedina Mekica, želim ti puno sreće, ljubavi, veselja, sretan brak, dugi život, da se voliš, slažeš sa mamom, bakom i dedom i da budemo svi skupa jako veseli, sretni. Bog dragi, nek te čuva, ti si naš anđelek. Zamolili su me da ti snimim jedan kratki video koji bi ti izmamio osmijeh na lice i učinio te sretnom jako i ispunjenom ljubavlju i sličnim osjećajima. Budući da su mi vizažist i kamerman otišli ovaj tjedan na godišnji, ja sam shvatio da postoji samo jedan kadar koji bi te mogu usrećiti, a to je sljedeći. Sretan rođendan! Meki, sretan rođendan, sve najbolje. Ej, i Marica naša ti govori, ej. Živa! Živa! I jedna stvar koju bih htio i sebi poželiti je da se ostavimo tako dobri kako si jesmo i da to nikad ne prestane. Puno te volim i puno pusa šaljem. Puno pusa iz Lovrana. Pozdrav iz najbolje Lučice u Istri. Hej Meki, želim ti da budeš baš takva kakva jesi. Ostani uvijek vesela, sretna, dobra, draga i prekrasna. Znaj da uvijek imaš nekoga koji što puno te voli. Pošto si slatka. To you. Evo to srednja, više trese guzicom, ko ti. Sretan rođendan Meki.